Povodom Svjetskog dana Alzheimerove bolesti u Varaždinu je održan simpozij kako bi se podigla svijest o demenciji i suzbila stigma koju ona nosi. U zemljama sa srednjim dohotkom kojim pripada i Hrvatska, demencija je dijagnosticirana jednoj od 10 starijih osoba koje često pokazuju poteškoće u pamćenju i dosjećanju. Ovogodišnji rujan, svjetski mjesec Alzheimerove bolesti pa tako i svjetski dan, posvećeni su sjećanju na sve pogođene demencijom, uključujući i mnoge koji bi mogli živjeti bolje da im je to stanje pravodobno dijagnosticirano. Varaždinska županija je statistički gledano u depopulacijskoj fazi. Ukupan broj stanovništva se smanjuje, a broj stanovništva starijeg od 65 godina se progresivno povećava iz popisa u popis stanovništva. Tako smo na posljednjem popisu stanovništva imali nešto više od 29.000 osoba starijih od 65 godina. Ako gledamo da je prema procjenama 10% prevalencija Alzheimerove demencije u dobi starijoj od 65, to nas dovodi do nekih 3.000 osoba koje trebaju našu preventivnu zdravstvenu zaštitu, rano otkrivanje, jer što se ranije otkrije, započinje medikamentozno i drugo liječenje, to se usporava progresija bolesti i očuva se zapravo kvaliteta života i zapravo se odgađa potreba za palijativnom skrbi, smanjuju se troškovi u zdravstvu i zato smo danas ovdje. Procjenjuje se kako će u Hrvatskoj do 2050. godine biti između 260 i 300 tisuća osoba s demencijom. To čini demenciju, posebice Alzheimerovu bolest, jednom od najvećih zdravstvenih kriza 21. stoljeća. No ona se, nažalost, prema mišljenju stručnjaka u Hrvatskoj još uvijek ne dijagnosticira kako bi trebala. To je bolest koja nije prepoznata, koja radi velike probleme, može raditi oboljelim osobama i njihovim obiteljima, a i sustavu koji treba organizirati skrb za takve osobe. Dakle, problem je nedovoljno prepoznat, nedovoljno se otkriva. Glavni simptomi su poremećaj spoznajnih funkcija, od kojih je najvažniji gubitak pamćenja. Ako zaboravljamo neposredne događaje, ako otežano donosimo odluke, ako osoba sve teže i teže može upravljati financijama, ako dolazi do poteškoća u organizaciji svog vlastitog samostalnog života, to već sve upućuje da se radi o početku bolesti i takvu osobu svakako je uputno uputiti njegovom liječniku obiteljske medicine. On nam je ključan, on prati bolesnika i obitelj tijekom cijele bolesti, odnosno u prvoj fazi su tu važni neurolozi, kolege neurolozi koji dijagnosticiraju bolest, a u kasnijim fazama se radi nerijetko o psihijatrijskom liječenju. Simpozij koji su organizirali Referentni centar za gerontologiju Ministarstva zdravstva i Županijski zavod za javno zdravstvo podržala je i sama Varaždinska županija. Zdravstvena skrb za starije na području Varaždinske županije je, budemo rekli, na dobroj razini što se tiče kurativne zdravstvene zaštite, dakle tu pričamo o liječenju. Ono što valja unaprijediti je preventivnu zdravstvenu zaštitu. To se može napraviti u vidu uspostave jednog centra ili tima koji će, dakle, u potpunosti biti posvećen organizaciji jedne specijalizirane gerontološko-preventivne zdravstvene zaštite. Mi takav tim trenutno u Varaždinskoj županiji nemamo, dakle to je jedna inicijativa. Ono što valja napomenuti, taj tim bi se bavio, dakle, edukacijom ne samo stručnjaka u zdravstvu, nego i ostalih stručnjaka koji se kontinuirano bave sa starijim ljudima. Valja educirati i članove obitelji, ali i pučanstvo u cjelini da na vrijeme mogu prepoznati i intervenirati ako se pojave nekakvi simptomi mentalnih poremećaja kod starih ljudi. Sve to, dakle, da bi se na vrijeme moglo pristupiti liječenju i osigurati tim ljudima kvalitetan nastavak života, nadamo se, dakle, što dulji. I u tom smislu Varaždinska županija, dakle, podupire i ovakve simpozije i bilo kakve druge edukacije u tom smislu, odnosno sve što zdravstvenu skrb starih ljudi može podići na višu razinu.